Dobar dan poštovani gledatelji, izdvajamo sportske vijesti. Momčad LeBrona Jamesa vladala je momčad Stefa Currya sa 148-145 u NBA All-Stars utakmici odigrane u Los Angelesu u noći s nedjelje na ponedjeljak. A najkorisniji igrač utakmice bio je upravo LeBron James sa 29 koševa, 10 skokova i 8 asistencija. Za Jamesa ovo je treći trofej MVP-a na All-Stars utakmici, čime se izjednačio sa Oscarom Robertsonom, Michael Jordanom i Shaquille O'Nealom, dok po jedan više imaju Bob Pettit i Kobe Bryant. All-Stars utakmica se ove godine po prvi put igrala u novom formatu u kojem su dvojica izabranih kapetana birala igrače koje žele u svojim momčadima umjesto dosadašnjeg formata u kojem su igrači s istoka igrali protiv onih sa zapada, te se pokazalo kako je ovakav format donio i natjecateljski dvoboj Exhibition susret. U posljednjem napadu Stevenove momčadi James i Durant sa čvrstom obranom uspjeli su spriječiti Currya čak i da pokuša šutom za trico izboriti produžetak. A sada vijest iz tenisa. Marin Cilic na najbolji mogući način otvorio ATP sezonu na zemlji, a on je u prvom kolu ATP 500 turnira u Rio de Janeiro slavio protiv argentinskog kvalifikanta Carlosa Bloka. Sa 6-3 i 6-2 bila je to druga pobjeda naših tenisača nad Argentince u isto toliko međusobnih pogoda. Meč je trajao svega sat 20 minuta, a Cilic je bio vrlo uvjerljiv na svom početnom udarcu. Izgubio svega 3 poena, pa na svom prvom servisu, te je sve ukupno u 15-9 servis game-ova spasio sve 3 break lopte, dok je istovremeno realizirao 3 od 5. U idućem kolu Cilic će igrat protiv pobjednika dvoboja između Francuza Gaela Monfilsa i Argentinca Horacia Zebalosa. Uoči početka turnira Cilic je osjetio kako je to sjediti na ramenu Krista Kupitelja, a Marin je u suradnji sa organizatorom turnira dogovorio da se popne na rame prepoznatljivog kipa Isusa Krista u Rio de Janeiro i to svoje iskustvo snimi. A da vidimo što se događa u svijetu nogometa. Kraljevska Barcelona razrađuje planove za završni dio sezone. Valverde želi u sljedeća 3 kola riješiti prvenstvo, a onda će pozirati Mesija kako biti što spremniji da čeka završnu fazu Lige Prvaka. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i ostanite uz kanal Taki Dragi.